Dragi prijatelji, dragi pratioci, evo jednog fantastičnog recepta kako možete pripremiti mafine sa tikvicama. Potreban materijal. Jedna tikvica. Jedna ravna kafena kašičica soli. Dva jajeta. 100 ml jogurta. 150 grama brašna, 3 kašike griza, 100 ml ulja, 1 prašak za pecivo i 50 grama trapist sira. I možete po želji i neki drugi tvrdi sir. Postupak. Tikvicu dobro operemo. Ne ljuštimo koru i narendamo je na krupno. Zatim dodamo jednu ravnu kafenu kašičicu soli. Dva jajeta ulupamo i dodamo u narendane tikvice. Dodamo 100 ml jogurta, 150 g brašna, 3 jelovne kašike griza, jedan prašak za pecivo, 100 ml ulja i 50 g narendanog tvrdog sira po sobstvenom izboru. Sve sastojke dobro, dobro spojimo. Pleh za mafine, kojih ima 12 komada, operemo, podmažemo, dobro uljem, i po dve jelovne kašike pripremljene mase dodajemo u pleh. Zatim uključimo revnu na 180 stepeni i pečemo mafine oko 20 minuta. Verujte da su mafini fenomenalni, fantastični, ja ih serviram sa jogurtom, sa kiselim mlekom. Fenomenalni su za doručak. Probajte da pripremite mafine na ovaj način. Verujte, nećete se pokajati. Lep i topao pozdrav, dragi moji pratioci.